Zadarsko državno odvjetništvo jučer je podiglo optužnicu protiv 44-godišnjaka i 28-godišnjakinje, navodno iz okolice Splita, koji su optuženi da su sudjelovali u pokušaju otmice dječaka tijekom srpnja u jednom mjestu pored Biograda. Navodno je riječ o dvojicu koji su otprije poznati policiji i to navodno po zlouporabi droga. A sve se, kako su već neki mediji naveli, dogodilo u Svetom Petru, gdje je u jednom od ovih kafića dječak potražio pomoć nakon što su ga pokušali oteti. Prema informacijama koje su dostupne iz državnog odvjetništva, u kombiju je bilo 4 osoba, od koje su još 2 nepoznate i za kojima policija još uvijek traga. Oni su navodno prvo pokušali, odnosno oni su prema optužnici pokušali prvo namamiti dječaka, pitavši ga da li mu treba prijevoz, nakon čega je on, kako se navodi u optužnici, odmahnuo rukom i odbio prijevoz, no potom su krenuli za njime, trčali i pokušali ga uhvatiti i ugurati ga silom u kombi. Dječak se bijegom spasio i otrčao u kafić gdje je bilo dosta ljudi, te nakon toga su se počinitelji ovog kaznenog djela, odnosno otmice, pokušaja otmice, udaljili i pobjegli. U razgovoru sa mještanima Svetog Petra, mjesta koje se nalazi u neposrednoj blizini Biograda, čuli smo kako su oni znali za taj događaj i kako su, odnosno kako su čuli i kako prema prvim informacijama koje su imali, zapravo nisu ni mogli povjerovati da se tako nešto uistinu i dogodilo i da je to moguće, no istakli su kako su prestravljeni mogućnostu da netko može pokušati oteti dijete. Prema informacijama koje oni imaju, to se dogodilo predvečer, a istraga i potraga za počiniteljima, koji su navodno sa splitskog područja, je trajala nešto duže i zbog činjenice da je bio teško navodno opisati kombi. No, u daljini, ne znam koliko se vidi odavde, je nadzorna kamera prometa i prema informacijama koje smo dobili, policija je uspjela sa pregledavanjem video snimke iz nadzorne kamere utvrditi o kojem je kombiju točno riječ. Zadarska policija o ovom događaju nije izvijestila javnost i ističu u priopćenju medijima kako je riječ o postupku u kojem se štite prava maloljetnika. Znamo i dobili smo informaciju odakle je obitelj maloljetnika kojeg su pokušali oteti, no to dakako nećemo objaviti. Ono što je činjenica je da su diljem Hrvatske ljudi prestrašeni zbog mogućnosti, odnosno zbog činjenice da se tako nešto uopće moglo i dogoditi. Za Večernji list iz Svetog Petra, Frane Šarić.